Na prostoru TEF-a u proteklih 6 mjeseci nastavljene su aktivnosti na završetku sanacije opasnog otpada i ja moram reći da su u tom kontekstu i vođeni određeni razgovori, međutim osobno nisam zadovoljan suradnjom sa Fondom za zaštitu okoliša i ja se nadam da ćemo priču kroz prvoj polovici sljedeće godine što se tiče samog TEF-a i u konačnici riješiti. Naime, jedan dio je ovaj granulat, ta troska, a druga je priča oko saniranja opasnog otpada koji se nažalost, jer ja se nadam da ćemo to isto riješiti, rješava na teret grada Šibenika, odnosno na teret hipoteke na to zemljište. I sad je aktualnih 5000 tona tog opasnog materijala koji ima više od onih 1000 pahova, kako se kaže, jel' što je izuzetno veliko zagađenje. I u razgovoru smo sa fondom da se osiguraju ta sredstva, a poslije ćemo, ja se nadam, sađivati računa, ali ne na teret grada Šibenika. Postavljene zaštitne ograde između platoa kod bazena u Crnici i budućeg sportsko-rekreacijskog centra Banju, sudjelovao je u cijelosti završen projekt izgradnje glavnog kanalizacijskog kolektora i vodovodnog cjevovoda od bivše tvornice TEF-a do uvale Pekovac. Radovi na lokaciji obuhvatili su izgradnju mješovitog kanalizacijskog kolektora i izgradnju vodoopskrbnog cjevovoda u dužini od 1000 metara, kao i sanaciju kolničke konstrukcije postojeće prometnice uz izgradnju nogostupa sa obje strane. Izgradnjom ove dionice kanalizacijskog kolektora riješio se i posljednji nekontrolirani ispust otpadnih voda u Šibenski zaljev u zapadnom dijelu grada, to je s područja Nivica Smičaka i dijela Meteriza. Vrijednost investicije je 5 milijuna i 691 tisuću kuna, a radove je izvela tvrtka Sarađen. Investicija se financirala iz dva izvora, sredstvima proračuna grada Šibenika od 63% i sredstvima Hrvatskih voda u iznosu od 37%. Inicijativa za izgradnju mreže odvodnje u dva važna smjera Podsolarsko-Ražine Podi i Podsolarsko-Brodarica Krapanj je daleko odmakla i pred sklapanjem smo ugovora o zajmu. Evo ja ću se ovdje zadržati pa reći još nismo odlučili, u svakom slučaju moj zadnji razgovor u EBRD-u, mislim da strahovito zainteresirani da naprave taj projekt zajedno s nama, jer očito nema nekih značajnijih projekata tolikog nivoa da bi se moglo ići vrlo brzo u realizaciju, stoga nas žele zadržati, međutim moj odgovor gospodinu EBRD-u je bio prije nekoliko dana da će grad Šibenik sklopiti ugovor, a to je bilo i uvjetno razgovaranje s njima, bez obzira što smo daleko odmakli u ovom projektu. Godinu dana radimo zajedno, dubinske snimke i sve ostalo, ali u ovom trenutku, ukoliko se EBRD ne korigira, onda ćemo očito ići prema sredstvima HABOR-a koja su daleko kvalitetnije. U tom smislu smo i obavili također prošli tjedan od razgovore sa gospodinom Antonom Kovačevom. Inače, još jednu stvar da vam kažem, mi smo spremni da počnemo taj dio, jedna je prepumpna stanica, drugo je taj gravitacijski cjevovod prema Podsolarskom. I što se tiče same dokumentacije, eto da bi izbjegli nekakve krive informacije, dokumentacija što se tiče jednog i drugog pravca, po sljedeću godinu će biti gotova. Nakon godine dana čekanja, napokon, evo, u prvoj polovici sljedeće godine doći će voda u Boraju. Kad smo preuzimali odgovornost za grad, onda smo rekli da jedan od prvih projekata koji smo želi realizirati bude upravo to. Rezultati tih napora se danas pokazuju i moram reći da je taj dio na neki način pri kraju. Do sad je utrošeno ukupno 5 milijuna i 624 tisuće kuna, od čega je 4 milijuna i 800 sredstva Hrvatskih voda i Ministarstva regionalnog razvoja, a 800 tisuća kuna su sredstva gradskog proračuna. Mislim da, kao što sam rekao, u sljedećoj godini će i prvi građani Boraja dobiti vodu. Cesta Dubrava Podi, evo i to je bilo dugo vremena i ovdje, predmet naših rasprava je pred završetkom, imali smo određene problema oko financiranja, ali i oko izvlaštenja, što je bio još veća prepreka, a evo možemo i na kraju stati pred vas reći grad Šibenik je sudjelovao u izgradnji ceste Podi Dubrava sa 50% izvlaštenja zemljišta na trasi ceste, što čini i 25% u samom građenju same ceste.
Ova cestovna komunikacija otvara nove perspektive gospodarskoj zoni Podi, utječe na bolje povezivanje sa autoputem, odnosno čvorom Šibenik. U budućnosti će sigurno predstaviti kralježnicu Poda, kojom će se dopremati i radna snaga, ali i sirovina potrebna za postupke koje proizvodnje. Pritom moram reći da se ide ne odustaje od direktno spajanja Poda sa autocestom, naime ta dokumentacija postoji. Zadovoljni smo i dinamikom izvođene radova na osnovnoj školi Meterize. Metalne sekcije, krovišta, sportske dvorane su postavljene, krenule se s radovima postavljena pločica, dovršenje sanitarne čvorova kao i prilaznim putovima te rampama za invalide. Postavili smo, kao što znate, i Draženov spomenik na njegov rođendan 22. listopada, otkrili ga i kad se stvore uvjeti ići ćemo u onoj drugoj fazi da bi to bilo kompletno napravljeno sa onim igralištem. To nije sigurno sljedeća godina, iako jedino ako bude nekakvih pozitivnih iznenađenja, onda rebalansom možemo osigurati određena sredstva u tom smislu. Vodeći se željom da mladim i školovanim ljudima omogućimo odrađivanje staža kako bi pristupili polaganju državnog ispita, kao što znadete, zaposlena je grupa volontera, njih 11. Kao predstavnik vijeća i skupštine turističke zajednice grada Šibenika moram ovom prigodom spomenuti povijesni rezultat u šibenskom turizmu. Premašena je brojka od 1 milijun noćenja, te su ostvareni rezultati najbolji od kada postoji statističko mjerenje broja turista i njihovih noćenja. Do kraja 11. ostvareno ukupno 1.007.000 turističkih noćenja, to je 5% više u odnosu na proteklu godinu. Rezultati su tim značajniji ako se zna da je protekla godina bila rekordna i sa najboljim rezultatima do sada. Taj rezultat zajedničke plod rada turističke zajednice i svih turističkih subjekata, od hotelskih kuća, marina, kampova, privatnih iznajmljivača, kao i lokalnih zajednica grada Šibenika i pripadajućih mu mjesta i mjesnih odbora. Na ove pozitivne turističke brojke utjecale su brojne ljetne manifestacije u gradu i okolicu, posebno ekofestival Teraneo, koji se održao na prostoru bivše vojarne Grbinskih tezova. Prema dojmovima, već nakon prvog izdanja ovaj glazbeni festival ostvario je svoja očekivanja u glazbenoj organizaciji u smislu. Kao što znate, imali smo oko 35.000 posjetitelja. Evo, imali smo i nedavno razgovore, pripreme za drugi Teraneo sljedeće godine su u punom jeku, prema obećanjima organizatora bit će još veće svjetske grupe i računaju na puno veći broj posjetitelja. To predstavlja pred grad i sve ove institucije itekako veliku obavezu. U razdoblju za koje je podnošen izvješće dogodio se i stečajni postupak na projektno društvo Nobolja Rivijera, odnosno on se počeo događati, međutim, nažalost, ja u ovom trenutku ne mogu još uvijek reći kad ćemo tu agoniju što se tiče Obolen Rivijere okončati. Projekt Marina Mandalina krenuje nabolje od kad ga je preuzeo strani investitor, turska grupacija Dodges Grupa. U veljači očekujemo završetak radova vrijednih 15 milijuna eura i otvaranje marine. Naime, otvaranje marine očekujemo negdje 4. i 5. mjesec. Također radimo na finalizaciji projekta ugovora, realizaciji projekta hoteli, te će se aneksovog ugovora ukloniti sve nedostatke osnovnog ugovora i projekt staviti u realne okvire. Time će se stvoriti i pretpostavke za početak gradnje hotela u lipnju 2012. godine. Ove dvije investicije s tim su vrijednije, jer se radi o stranom ulaganju koje u ovog trenutka čini više od 10% ukupnih ulaganja u Republiku Hrvatsku.